Lijep pozdrav i dobrodošli na moj kanal. Kao i od početka, evo, imam tu naviku da nakon nekoliko, uglavnom nakon 5 odrađenih lekcija uradimo provjeru znanja, da vi sami sebe provjerite koliko ste usvojili gradiva. Pa evo, da krenemo, želim vam puno sreće. Pa prvo pitanje glasi da prevedete sljedeće riječi, a to su koljeno, lakat, leđa, dlanovi. Pokušajte se sjetiti, naravno ako ne možete, odmah uvijek možete stopirati video dok se ne sjetite, a ja ću evo otkriti koji je odgovor, pa vi se podsjetite. Pa kaže za koljeno da je koleno, lakat je komulec, leđa je hrbet i dlanovi su dlani, znači dlani. Drugo pitanje kaže kako bi objasnili nekome da ide pravo do kraja ulice, a zatim da skrene desno. Znači nađete se na ulici, neko vas pita, neki prolaznik, gdje je, ne znam, banka ta i ta, i vi trebate reći, pardon, idite pravo do kraja ulice, a zatim skrenite desno. Sve pojmove, sve riječi smo radili, samo budite maštoviti, probajte se sjetiti riječi i gdje bi mogli koju riječ ubaciti na koju poziciju. A evo to bi ovako moglo da zvuči i da glasi. Kaže, pojdite na ravnost do kraja ulice i na to zavijte desno. Znači pojdite smo rekli da kaže znači da idete na ravno, sjećate se da to znači pravo, ravno, znači do kraja ulice je kao u našem jeziku, in je i, na to, zatim kao nakon tog, zatim na to, zavijte je skrenite, desno je desno. Nadam se da ovo nije bio problem. Zatim treće pitanje kaže da prevedete sljedeće riječi: lice, bubrezi, pluća, mozak. Nadam se i ovo da ćete znati. Naravno sve smo spominjali, sve smo radili. Pa kaže lice je obraz, bubrezi su ledvice, pluća pljuča, mozak su možgani. Znači možgani. Evo, u slovenskom, na primjer, našem jeziku je mozak jednina, u slovenskom su možgani množina. I ovo ne dajte da vas zavara obraz. Znači, pod naš jezik znamo da je u našem jeziku obraz dio lica kojeg imamo znači svake strane lica, ali evo u slovenskom obraz je izraz za cijelo lice. I to ne dajte da vas zbuni. Idemo dalje. Četvrto pitanje glasi kako imenujemo označene dijelove tijela. Pa evo ovdje sam označila kosu, uho, odnosno uši, obrve, ruke, noge, stopalo. Pa evo probajte se prisjetiti kako to zvuči na slovenskom, kako se ti dijelovi tijela imenuju, a ja ću da krenemo od glave, odnosno od kose, pa da vidimo kako se to zove. Kaže, kosa na slovenskom je lasje. Znači jedna dlaka je las, odnosno kosa je lasje. Zatim imamo po našem obrvo, pod slovenski to zvuči obrv za jednu obrvu i obrvi za dvije obrve. Znači nisu obrve, nego su obrvi. Nekad kasnije ćemo vidjeti kad se upoznamo sa dvojinom, da to nastavci tako zvuče za dvojinu, naprijed obrvi nisu obrve jer su dvije obrve, znači su obrvi, ali o tom potom. Zatim imamo označeno uho, odnosno uši. Na slovenskom je uho jednina, kao i u našem jeziku, zvuči uho, a množina, odnosno više ušiju, su ušesa. Znači ušesa, nisu uši, nego su ušesa. Zatim imamo označene ruke. Na slovenski jednina je roka i više ruku su roke. Zatim imamo označene noge. Jednina je noga, množina više nogu su noge, kao i u našem. Evo. Zatim imamo stopalo koje je kao i u našem jeziku stopalo.
Piše se isto, naravno akcenat je malo drugačiji, to zvuči stopalo. Znači nije stopalo nego stopalo, ali o tom potom. Zatim u 5. pitanju od vas se traži da prevedete rečenicu koja glasi: mogu li pomjeriti termin jer mi ne odgovara datum. Ako ste prošli sve lekcije u kojima su obrađene bile kako rezervirati termin kod doktora, kako se snaći kod doktora i tako dalje, uglavnom ovi pojmovi su svi bili obrađeni i ko je poslušao te lekcije bi morao znati da kako postaviti ovo pitanje. Naravno, zaustavite video dok se ne sjetite, a ja ću otkriti odgovor koji glasi: ali lahko prestavim termin, ker mi določeni datum ne ustreza. Jel se sjećamo da sam rekla više puta kad želimo nešto pitati, postaviti pitanje, ova riječica ali ide na početak. Ali i uglavnom iza nje ide ali lahko. Ali lahko smo rekli pomjeriti datum, odnosno pomjeriti termin, zvuči prestavim termin. Nešto prestaviti, nešto pomjeriti. Riječica ker znači jer. To je mala kratka riječica koja nije jer, nego je ker. Znači meni določeni datum ne ustreza. Znači določeni je kao određeni datum, ne ustreza, ne odgovara. Nadam se da ste se uspjeli sjetiti svi riječi, da ste uspjeli složiti rečenicu, da ste zadovoljni sa tim dijelom. Idemo dalje. Šesto pitanje glasi također da prevedete rečenicu, a ona je: često me boli noga, a ponekad me bole i leđa. Također sve pojmove smo odradili i sve izraze. Obratite pažnju na ovo često, ponekad, vremenski izrazi. Odgovor glasi: pogosto me boli noga, včasih pa tudi in hrbet. Se sjećate sad, uglavnom pogosto je često, me boli je isto kao kod nas, me boli noga, zatim včasih znači ponekad, pa tudi kao tudi također, in je i, hrbet smo rekli da su leđa. I ova rečenica bi znači zvučila: pogosto me boli noga, včasih pa tudi in hrbet. 7. pitanje je da prevedete sljedeće fraze, a to su: ljud sam, veseo sam, gladna sam, žedna sam. Također smo odradili te pojmove i te fraze, pa probajte se sjetiti. Odgovor glasi, znači ljud sam je jezen sem. Zatim veseo sam je vesel sem. Smo rekli L se čita više na U, vesel sem. Zatim gladna sam kaže lačna sem. Žedna sam, žejna sem. Nadam se da ovo nije bio nikakav problem. Idemo na 8. pitanje koje kaže: kako u slovenskom jeziku nazivamo zub umnjak? To smo rekli, taj jedan zub koji uvijek većinu slučajeva pravi problem, ali je to o tom potom. Kaže, to je u slovenskom jeziku modrosni zob. Znači umnjak je modrosni zob. Evo već smo stigli do 9. pitanja koje glasi da prevedete sljedeće izraze. To su vađenje zuba, klimanje zuba, stalni zubi, mliječni zubi. Pa probajte se sjetiti toj lekciji kako se snaći kod zubara. Pa kaže, vađenje zuba je puljenje zuba, znači vađenje. Zatim klimanje zuba, sad vidim ovdje je greška u pisanju, ja se izvinjavam, treba pisati klimanje zuba, piše klimanje zoba, moja greška. Kaže klimanje zuba je omaja zoba, omaja zoba. Zatim stalni zubi kaže stalni zobje, stalni zobje. Mliječni zubi, mliječni zobje. To imamo kad smo djeca. Znači mliječni zobje, zatim imamo stalne zobje. Dobro. I
imamo i dalje 10. pitanje koje kaže kako imenujemo zube očnjake i zube kutnjake. Smo rekli ima jedna asocijacija za zube očnjake. Nalaze se tačno pod očima i zato se nazivaju podočniki. Podočniki i kutnjaci su kočniki. Znači podočniki i kočniki. Evo došli smo do gradiva koje smo radili u 20. lekciji koja je tema bila hrana, pa su, ako se sjećate, imenovali smo sve namirnice, pa evo imamo ovdje da imenujete sljedeće voće i povrće. Pa vidimo na slikama da imate jabuke, krastavce, paradajz, krušku, mrkvu i trešnje. Pa evo probajte se sjetiti svih pojmova, ja se nadam da to uopšte neće biti teško. Pa kaže jabuka je jabuljko, zatim krastavac je kumare, paradajz je naravno paradižnik, kruška je hruška, mrkva je korenje, možemo reći korenček, zatim trešnje su češnje, znači nisu trešnje nego su češnje. Zatim imamo dalje slikice, naravno pitanje isto da imenujete voće i povrće na slikama, pa imamo grašak, grah, šljivu, naranđu, grožđe i bijeli luk ili češnjak, kako gdje se kaže. Pa evo, kaže prva slika je grašak, pod slovenski smo rekli da je to grah i to sam napomenula da ne dajte da vas to zbuni, znači naš grašak je u Sloveniji grah, a grah pod slovenski je fižol. Fižol. I imamo onaj grah u mahunama, mohunama, kako već, je stročji fižol. Zatim imamo šljivu koja je sliva, nije šljiva nego je sliva. Zatim naranđa je pomaranča. Zatim grožđe je grozdje. I bijeli luk je česen, znači česen. Hvala vam za gledanje, hvala vam također za pretplate koje naravno možete besplatno uraditi sa klikom na dugme subscribe ili pretplatite se. Zatim hvala za komentare, lajkove, nadam se da ste zadovoljni sa svojim znanjem koje ste usvojili od 15. do 20. lekcija koje ste mogli provjeriti u današnjoj video lekciji. Pišite utiske da dobijem i ja povratnu informaciju da li ste stvarno usvojili dosta gradiva. Želim vam puno sreće u učenju slovenskoga. Vidimo se i čujemo u nekoj narednoj video lekciji. Puno pozdrava!